Na osnovu preporuke Međunarodnog društva pedijatara onkologa i Međunarodne organizacije roditelja djece oboljele od raka, 15. februar obilježava se kao Međunarodni dan djece liječene i oboljele od raka. Svrha obilježavanja ovog dana jeste informisanje javnosti o raku kod djece te upoznavanje sa ranim simptomima bolesti radi lakšeg prepoznavanja i pravovremenog liječenja. O raku kod djece danas razgovaramo sa pedijatricom u Velikokladuškom domu zdravlja, Lirijom Jusufović. Pedijatrice Jusufović, prije svega, dobar dan. Dobar dan i vama. Koliko je rak čest kod djece? Pa evo, ja bih u stvari započela ovu temu, kao što ste i već rekli, da se radi u stvari o 15. februaru, to je dan djece oboljele od malignih obolenja. I taj dan prije svega bi nas trebao podsjetiti na te naše male heroje i njihove roditelje koji se svakodnevno bore sa jednom vrlo opakom i teškom bolešću. Koliko je čest? Pa imamo neke statističke podatke, međutim to su uglavnom podaci, svjetski podaci, koji naši podaci su jako limitirani, mi nemamo tačan broj, nigdje nije registrovan, ali prema nekim saznanjima radi se otprilike od 50 do 60 djece na godišnjem nivou koja obole od ovog obolenja. Međutim, ono što mene iznenađuje i što je sigurno zabrinjavajuće, da je ova najmlađa populacija bi trebala u stvari da bude i najzdravija populacija, međutim i nju pogađaju ova teška obolenja kao što je rak. Dosta, znači, često obolenje u dječjoj populaciji, jedan slučaj je, bi možemo reći da je dosta čest i da je previše, pogotovo što se radi o dječjoj populaciji. Prema nekim statističkim podacima, svjetskim, znači, radi se o 250.000 djece oboljele na godišnjem nivou, oboljele od malignih obolenja, kod nas otprilike 50 do 60 djece, a ono što ja znam, to je u mojoj desetogodišnjoj praksi kao pedijatra, da ih je oboljelo negdje od 4 do 5, od 4 do 5 djece koja se bori sa ovim teškim obolenjem. To se odnosi na područje naše opštine? Na područje naše opštine, da. Da li je taj broj možda u porastu? Evo, rekli ste u svom... Pa postoji, da, postoji blagi trend porasta oboljelih od malignih obolenja, što kod nas, kažem, ponovno ponavljam, u Bosni i Hercegovini mi nemamo nekih podataka koji su sigurni, tako da ne mogu tačno reći, ali eto, otprilike, znači 50 do 60 godišnje i postoji trend povećanja. Nažalost. Koji su najčešći oblici ove bolesti kod djece? Pa najčešći oblici malignih obolenja kod djece su na prvom mjestu, to su leukemije, tu su limfomi, zatim na trećem mjestu je tumor na mozgu i vrlo čest u periodu adolescencije to su tumori na kostima. Možemo li govoriti o mogućim uzrocima ovih bolesti kod djece? Pa vidite, jako je teško govoriti o uzrocima zato što se radi o najmlađim, koji su uglavnom, kao što sam rekla, najzdravija populacija. Postoje neke vrste raka koje su genetski uzrokovane, na koje mi ne možemo da utičemo. Naravno, tu je i čitav niz vanjskih faktora, kao što je ishrana, način života, ubrzan način života, upotreba mobitela, to je danas vrlo aktuelno, laptopa, uticaj zračenja na djecu, pogotovo kada je tumor na mozgu u pitanju. To su sve pretpostavke, ali ono što je sigurno je da je genetika tu vrlo značajna. Doktorice Jusufović, koji su to simptomi koji bi trebali upozoriti roditelja da sa njegovim djetetom nije nešto u redu, evo da se radi o ovoj zloćudnoj bolesti, a i ljekara? Pa vidite, ja mislim da nema goreg momenta nego trenutak kada se roditelju kaže da je dijete oboljelo od raka. To je moment kada vi morate reći nešto što ne želite nikome da kažete i onda uslijedi hiljadu pitanja na koje mi nekada ne možemo ni da odgovorimo. Naravno da su tu, postoji čitav niz simptoma koji započnu polako,
koje roditelji možda i ne prepoznaju na vrijeme, ali koje bi mogli upućivati na početak bolesti. Ja bih napomenula da je nekih par simptoma koji su vrlo bitni, koji su bitni za postavljanje dijagnoze, to je recimo ukoliko dijete neobjašnjivo počne da gubi na težini, žali se na neke bolove u stomaku, bolovi u kostima, u mišićima, pogotovo u periodu adolescencije kada se djeca naglo izrastaju, bave se sportom, pa dođe do pojavljivanja nekog otoka na mjestu koje recimo nije bilo ili koje nije prouzrokovano traumom. Neko bljedilo, noćno znojenje je vrlo važan simptom koji može upućivati na neki oblik raka. Pojava nekih čvorića na vratu, u području pazuha, prepona, recimo neke modrice po koži ili neka sitna tačkasta krvarenja koja nisu postojala, koja nisu uzrokovana traumom. Sigurno da nas mogu uputiti na sumnju da se o nečemu radi i naravno krene se u tom smjeru da se ispituje ona. Ukoliko se otkrije na vrijeme, kolika je uspješnost u liječenju i koji se oblici mogu liječiti uspješno? Pa vidite, ukoliko najvažnije za daljnji tok bolesti je u stvari pravovremeno postavljanje dijagnoze i što dovodi i do uspješnog izlječenja. Čitav niz tih simptoma mogu da upućuju na najmanje 10 vrsta malignog oboljenja ako se uspostavi na vrijeme dijagnoza. Po nekim statističkim podacima čak 80-90% dolazi do uspješnog izlječenja. Nažalost, imamo i taj procenat neuspješnog, to su uglavnom slučajevi koji su zakašnjeli, gdje je vjerovatno i kasno postavljena dijagnoza ili ne možemo uvijek kriviti ni kasno postavljanje dijagnoze. Imamo neke vrste raka koje imaju jako lošu prognozu, koji su vrlo agresivni i nažalost završe tako kako završe. Doktorice Jusufović, par riječi o uslovima i mogućnostima liječenja raka kod djece koje nudi bosansko-hercegovački zdravstveni sistem. Vrlo kompleksno pitanje. Prioritet inače našeg društva bi trebalo da bude i svakog pojedinca, ne samo zdravstvenih radnika, da bude što adekvatnija pomoć u dijagnostici i u liječenju djece oboljelih od malignoma. Naravno da je maligna oboljenja u dječjoj dobi su vrlo, kako bi rekla, socijalno-medicinsku, imaju široku socijalno-medicinsku dimenziju, što znači da je taj pristup porodici, znači djetetu i naravno porodici, vrlo kompleksan. Jako teško je, oni se susreću sa velikim traumama, sa iznenađenjem i moraju da se prilagode jednoj novo nastaloj situaciji u porodici. Jer znamo da svako dijete koje je oboljelo od malignih oboljenja u djetinjstvu i kasnije može da bude problem, jer se je povećan je rizik za javljanje mnogih fizičkih i psihičkih zdravstvenih problema. Naravno da je problem u liječenju i materijalna strana. Nažalost, porodica u kojoj je dijete oboljelo od maligne bolesti je izložena dodatnim materijalnim troškovima. Tako da, kažem, vrlo, vrlo kompleksan problem. Može se liječiti ova vrsta bolesti u Bosni i Hercegovini? Pa vidite, ovo što sam rekla, ako se na vrijeme dijagnosticira, ako se radi o raku koji nije toliko agresivan i maligan, čak kažemo 80-90% postoje mogućnosti da se izliječi. Naravno, to liječenje je dugotrajno. To je onaj moment koji roditelji znaju od samog početka, da je liječenje jednog raka sigurno traje oko godinu dana, a kod nekih oblika kao što su leukemija od 3 do 5 godina. Ali sa velikim šansama, zato što naši hemato-onkolozi postupaju po najsavremenijim svjetskim algoritmima. Znači, dijete u Sarajevu se liječi istim algoritmima kao što se liječi recimo u Francuskoj. Šta je sa liječenjem u inostranstvu? Evo, svjedoci smo da se svakodnevno prikupljaju novčana sredstva za odlazak djece oboljele od karcinoma u inostranstvu. Da, nažalost, evo, svjedoci smo svakodnevnih humanitarnih akcija u medijima kojima se obezbjeđuju sredstva za slanje te djece.
Pa nažalost, ja mogu reći da ovaj jedan dan kojima se obilježavaju djeca oboljela od malignoma nije dovoljan da se ispriča sva problematika te djece i da bi mi svakako trebali da izvršimo mnogo veći pritisak, odnosno da senzibiliziramo, ne javnost, ona je itekako senzibilizirana, nego upravo one koji odlučuju o sredstvima koja se dodjeljuju za liječenje i za tu savremenu dijagnostiku koju mi nažalost nemamo, da bi se djeca poslala u inostranstvo i da bi se tamo nastavilo liječenje. Postoje fond solidarnosti kojim su obezbijeđena sredstva za oblike tumora koji se ne mogu liječiti u našoj zemlji, međutim vrlo je komplikovan put kojim se dođe do cilja. Vi ste evo donekle i odgovorili na moje naredno pitanje, a to je ko bi trebao pružiti tu prvu i neophodnu pomoć porodici i djetetu koji se suočavaju sa rakom. Naime, ni jedna porodica, niti dijete ne bi se trebali nositi sami sa ovom bolešću. Da, tu ste skroz u pravu, zato što dijete ne bi smjelo da oboli od raka. To je ona neka istina s kojom se mi svi borimo i s kojom se susrećemo, nažalost. Pa vidite, prvo je primarni nivo, znači postavljanje dijagnoze se uspostavlja u domovima zdravlja, u stvari sumnja. Odatle se ide dalje, znači to je na sekundarni i tercijarni nivo gdje postoje jedini odjel u stvari koji liječi djecu je hematonkološki odjel u Sarajevu na pedijatrijskoj klinici gdje se djeca primaju i podvrgavaju raznoraznim terapijama. Ukoliko te terapije nisu dovoljne, ta djeca se onda upućuju, ovo što sam vam rekla, u druge centre. Najčešće su to centri u Turskoj, u Hrvatskoj ili eventualno u Italiji, gdje se vrše recimo transplantacije koštane srži. U stvari, pristup porodici i djetetu treba da bude multidisciplinaran, vrlo kompleksan. Tu treba da bude pristup na prvom mjestu. Ja mislim da je najvažniji u stvari onaj moment kad porodica sazna da dijete boluje od tumora i tada je potreban zaista jedan tretman, odnosno pristup toj porodici, jer ona mora da se izbori sa tom istinom. Znači, kreće u stvari, terapija kreće iz porodice, odnosno pristupa zdravstvenih radnika porodici, jedan psihološki tretman, jedna potpora psihološka, suport jedan koji je vrlo bitan, da se krene pozitivno uopšte razmišljati, a kamoli još i terapija i kompleksan taj tretman kroz koji će dijete proći. Recite mi, kolike su mogućnosti da se jednom uspješno izliječen karcinom kod djece vrati? Ne. Ukoliko evo dijete se izliječi da. Od karcinoma, postavljeno mislite da se vrati, jel? Pa da vam kažem, postoji čitav niz oblika tumora kod kojih ima šanse da se nikada ne vrati. Znači, ako se pravovremeno otkrije, ako se sprovede terapija u trajanju koje je potrebno, naravno da svi očekujemo da se ne vrati bolest. Međutim, može da se vrati, nažalost može da se vrati. Zato to dijete je pod observacijom još najmanje 3 do 5 godina. Znači, to su redovne kontrole krvnih nalaza, praćenje, odlasci na sekundarni nivo gdje je sprovedena, recimo, kemoterapija. Znači, nikad nismo sigurni da li će se bolest vratiti. Doktorice Jusufović, pri kraju smo razgovora. Vaš savjet roditeljima. Na početku razgovora ste rekli, govorili o mogućim uzrocima raka kod djece i spomenuli ste između ostalog i lošu prehranu, mobitele, tablete. Vaš savjet roditeljima, kako na neki način da, evo, ne mogu, znači, u 100%-nom iznosu utjecati na nastanak raka kod djece ili ne, ali evo, vaš savjet njima kako da postupaju prema svom djetetu, a isto tako kako da se ophode prema djetetu koje ima, nažalost, evo, rak. Da vam kažem, spriječiti rak i možete i ne možete, jel? To je loto, što bi rekli. Nikada se ne zna od čega dijete može da oboli.
jer imamo, kao što smo rekli, ta genetske uzrokovane tumore, na to se ne može uticati. Može se uticati jednim zdravim načinom života, zdravim pristupom djetinjstvu. Znači, dijete, mora se osluškivati dijete, njegove potrebe, ali na prvom mjestu roditelj mora da bude roditelj. Znači, ne smije da poklekne pred pritiskom djece. Djeca vole, u suštini vole nezdravu hranu, vole grickalice, vole, u stvari vole sve što nije dobro. Privučeni su u tim igricama, mobitelima, jako puno provode vrijeme. Istraživanja su dokazala da upotreba mobitela utiče na razvoj tumora na mozgu, a svjedoci smo da je povećan broj tumora na mozgu kod djece. Znači, treba ograničiti korištenje mobitela, laptopa, tableta. Što se tiče zdrave hrane, mi znamo koliko je njena prednost. Koliko je, u stvari, vraćamo se na temelje ishrane, vraćamo se na nekadašnju ishranu, zdravu ishranu. Uticaj okoliša, ne možemo baš toliko da spriječimo. To su, evo, ima podataka o odlaganju radioaktivnih otpada. Unsko-sanski kanton je vodeći po malignim oboljenjima u federaciji. Nažalost, tu su i razna druga oboljenja. Najveći broj, ja recimo u svojoj praksi sam se iznenadila kad sam otkrila da smo imali u stvari troje djece koje su bolovala od leukemije, a koja su iz teritorijalno jedne uske, u radijusu, ne znam, od 200 metara su ta djeca živjela. Ipak to nešto govori o uslovima života, o zemlji, o prehrani. To su neke stvari o kojima bi se trebalo razmisliti, a sam pristup roditelja djeci je u stvari, pa moj je savjet, da osluškuju svoje dijete, da ukoliko se dijete požali na neki simptom, da ne shvate to kao nešto površno, da obrate pažnju, da mu pruže u stvari svu potrebnu pažnju da bi shvatili o čemu se radi, naravno da dovedu dijete kod ljekara da bi se ispitalo da li je to nešto, da li je to nešto banalno, da li je to neka prehlada u pitanju, bol u stomaku, ili je na kraju to nešto što će biti mnogo ozbiljnije. Evo, ja se nadam da će ovi savjeti stići, doprijeti do roditelja djece, jer su ipak djeca naše najveće bogatstvo i naša budućnost. Doktorice Jusufović, ja vam se zahvaljujem na izdvojenom vremenu i na razgovoru. Ništa, hvala i vama.